Drage gledateljice i drage gledatelji, lijep vam pozdrav. Gledate emisiju Odgojne dvojbe. Današnja naša emisija bavi se jednom dvojbom koja nije nimalo laka. Zapravo noćna je mora većini odgajatelja i roditelja, ali nemojte da vas to obeshrabri. Riječ je o izlascima, večernjim izlascima djece i mladih, zapravo naših tinejdžera. Adolescencija je jedna razvojna faza koja zapravo traži jedan takav angažman od strane mlade osobe da se probije u svijet koji će ona izgraditi. Koliko god nama kao roditeljima to bilo teško, uključivalo određene naše dvojbe, preispitivanje naših stavova, vrijednosti, svega što smo do sad ugradili u svijet i savjest i moral naše djece, sada je vrijeme da to nekako stavimo na kušnju i da pustimo našu djecu da pomalo istražuju ono što su spoznali u našoj vlastitoj obitelji. Jasno, obitelj ima svoj unutarnji vid koji se sastoji i od pravila pisanih, nepisanih, mitova, tabua, obiteljske povijesti i sl. Ali isto tako obitelj ima onu važnu zadaću, a to je vanjski vid obitelji, kada smo mi kao roditelji i odgajatelji dužni našu djecu pustiti u svijet, odnosno pomoći im da se u svijetu, ma kakav god on bio, koliko god izazova nosio, da se u taj svijet uklope i dadu doprinos tome svijetu. Evo, budući da je to jedna ozbiljna, ajmo reći, tema, mi njoj ne moramo niti dati takav prizvuk, vrlo je važno ubaciti možda i nekakve anegdotice, zgode koje su prevladane kroz naš profesionalni, privatni angažman u radu sa našim mladima. Evo, u današnjoj emisiji bavit ćemo se tim pitanjima, a moj današnji sugovornik je Don Daniel, kojeg ja lijepo pozdravljam i koji ću vam osobno reći par riječi o sebi. Ja sam Rajka Šore, majka sam 2 adolescenta, psihologijom se bavim punih 30 godina, područje mog interesa je odgoj djece i mladih, određena patologija društvena kao što je prevencija nasilja, nasilje među vršnjacima, bračni odnosi, bračna problematika, promoviranje dobrih i bračnih i međuljudskih odnosa. Evo, Daniel, izvolite, vi se malo predstavite da naši gledatelji znaju s kim imaju posla. Hvala ti, Marija, i lijep pozdrav svima. Evo, ja sam Daniel Dragičević, salezijanac, svećenik, već jako dugo, dosta godina u konkretnom i direktnom radu s mladima, uglavnom srednjoškolci i studenti. Evo, jako mi je drago da ću moći podijeliti jedan dio svog iskustva i možda i na taj način pomoći roditeljima ili odgojiteljima u njihovom radu i njihovom odgajanju njihove djece. Dobro, čovjek je biće u govoru. Kako komunicirati sa mladim ljudima? Znamo da oni imaju svoje specifične interese, specifičan rječnik, stil odijevanja, a da se to ne svede na zabrane, na džeparac, na prigovore i na neki način uskraćivanja njihove temeljne čežnje da ostvare svoju neovisnost, autonomiju. Kako razgovarati? Da. Pa ja mislim da mladi ni od svojih roditelja, ni od svojih odgojitelja ne očekuju da to budu neki vanzemaljci ili nešto slično, nego jednostavno da su prisutni u njihovom životu, da ih zanima ono što oni žive, da su uvijek tu. Znači, jedan normalan način komunikacije ne znači da se roditelj treba spuštati na ne znam ni ja kakve razine čega i učiti ne znam ni ja kakve jezike mladih danas, nego jednostavno biti prisutan u životu svoje djece. Ali se trebaju znati služiti digitalnom tehnologijom da bi došli do njih. Pa naravno, nešto biti prisutan naravno i u tom pogledu. Recimo, ako moje dijete na društvenim mrežama, nije da ga pratim, da svaku sekundu sam tamo gledam, ali zanima me, želim ga čuti malo, želim vidjeti
što on tu živi na tim mrežama. Znači i na taj način možda biti prisutan. Tako je. Zapravo je vrlo važno da roditelj je bolji slušatelj nego govornik. Dakle, da osluškuje svoje dijete i da nekako pozorno iz prikrajka, bi rekla, poštujući njegovu intimu, prati sazrijevanje svoga djeteta kao najnježnije biljke. Evo, ja bi to nekako tako usporedila. Jer je to zbilja jedno razdoblje koje i određene fiziološke, neurološke promjene sa sobom nosi i mladim ljudima. Zapravo te promjene nisu jasne, nisu više djeca i definitivno ne služe se niti govorom, niti načinom razmišljanja i ponašanjem djeteta, a daleko su od odraslosti, od one odrasle dobi koju tek trebaju zapravo iskušati. Iskušavanje tih granica u vremenu u kojem živimo, a zapravo ja mislim da je uvijek bilo to vrijeme opasno za mlade, nudi puno izazova. Statistike su nam strašne, od toga da unatoč zakonu o zabrani uporabe alkohola mladi ljudi konzumiraju alkohol na raznim zabavama, pogotovo sad kad je ljeto, kada svi nekako smo vani, kada je puno sadržaja, kada mediji krivotvore perspektivu života, kada je glavna poruka važno je zabaviti se, Tako da, naravno, tu je internet, pornografija, puno je tu opasnosti koje zapravo roditelje straše, Što vi kažete, kako se osloboditi toga nekakvog straha, nepovjerenja? Zapravo bi mi trebali imati povjerenje u dobro, a ne toliko kao roditelji, jer večernji izlazak može biti jako lijepi izlazak, jedna prilika za ostvarivanje socijalnih kontakata naše djece, izbor životnog možda partnera sutra, romantičnih nekakvih ljubavi. Ima puno lijepih sadržaja koji se nude i u gradovima i u manjim sredinama. Kako roditeljima pomoći, što im savjetovati? Pa naravno, govorimo ovdje najviše o večernjim izlazcima, sad vi ste tu nabrojali dosta tih problematika i sigurno da svaka od njih zahtjeva da ju se posveti dosta vremena. Ali evo, kad je riječ o večernjim izlazcima, znači ja sam uvjeren i znam da roditelji stvarno proživljavaju velike dileme i do kada pustiti svoju djecu da idu van, u kojoj dobi pustiti, na koji način im biti blizu, ne pretjerati, a opet ne pustiti da to sve nekako vodi samo sebe. Evo, ja mislim da prije svega roditelj treba biti svjestan da u jednom trenutku dijete raste, znači i granica svega negdje se pomiče, znači do ne znam kojeg razreda, sada je od dijete uvijek nekako više vezano uz kuću i tako dalje, onda lagano već počinju ta otkidanja, počinje istraživanja, traženje na koji način ja mogu živjeti svoju slobodu i u jednom trenutku dođe, znači obično je to srednja škola kad zapravo već kraj osnovne škole, početak srednje škole, kad se traže prvi izlaz, pa evo i prijatelji moji idu, mogu li ja ići i tako dalje. Ja mislim da ono što je bitno da roditelji, znači kroz svoj odnos, kroz njihove biti u obitelji, djecu usađuju zapravo, odgajaju za neke životne vrijednosti, za neke životne stavove koji su bitni. I kad dođu trenuci da dijete treba ići, prvo je obično to neki prijateljica ili prijatelj u prvom razredu srednje slavi rođendan, pa onda ide se negdje na vikend kod nekoga i tako dalje, da dijete uvijek nosi, da ide s onim vrijednostima koje su mu roditelji pomogli izgraditi u kući. A onda kad dođe, evo ja osobno mislim da izlazci sad ako kažemo u diskoteke ili tako, barem iz ovog što sam ja vidio, već počinju prvi srednje, drugi srednje. Ja mislim, osobno, nisam nikako za zabrane, ne smiješ, ne možeš, mislim da to nije dobro. Nisam ni za jedan liberalni stav, ajde sad idi i nako si velik ili velika i ne znam,
moraš sve probati. Ne, mislim da to nije dobro. Mislim da je dobro negdje razgovarati s djecom o tome što oni mogu naći tamo, s čime će se sve susresti, kako se postaviti prema tim nekim stvarima. Znači, evo, kad mladić, djevojka ide na to mjesto, znači da ide sa nekim ruksakom svoje opreme. Vrijednosti. Ruksakom svoje opreme, tako, ruksakom svoje vrijednosti. I rekao bih, negdje je normalno, u kulturu mladih je ušlo da će doći trenutak kad će oni ići u diskoteku. Ja mislim da roditelji sigurno do 3. srednjeg negdje ne trebaju tek tako zatvoriti 1 ili 2 oka na sve to. Evo, lagano pripremati, razgovarati, biti prisutan, ali u jednom trenutku jednostavno, ok, naravno, možeš ići, ali. Znači, to jasno, ali... Jasno. Ovdje se radi o jednoj borbi zapravo moći. S jedne strane imamo roditelja, odnosno roditeljski par. Vrlo je važno to jedinstvo bračnog para, jer su onda jači i jasnije mogu svjedočiti zapravo obiteljske vrednote, a pogotovo taj odnos muškarca prema ženi, žene prema muškarcu, koji je zapravo gdje mladići i djevojke neposredno vide kako se odnositi prema osobi suprotnog spola i naravno djevojke po uzoru na majku negdje vidjeti koja bi uloga i poslanje djevojke, odnosno žene, trebalo biti, i u dozi komunikacije, ljubaznosti, odjevanja i tako dalje, a isto tako i od mladića. Jasno da je teško naći tako jednu pravednu čvrstinu i jasno da naše obitelji funkcioniraju, nažalost, ni tu nam statistike ne idu u prilog i naravno ja kao osoba koja radi u osnovnoj školi i u bračnom i obiteljskom savjetovalištu imam priliku vidjeti jedan nesklad u obiteljima, disfunkcionalne obitelji, pogotovo oko tih osjetljivih pitanja. Kako se postaviti kada dijete, unatoč tome što su postavljene recimo jasne granice, dogovori i slično, prekrši pravilo? Da. Što napraviti? Ja? Ne možemo mu sada zabraniti, staviti ga u samoizolaciju, ali na neki način to bi nam trebalo nekako poslužiti da djetetu ukažemo na to da darovanu slobodu ne živi kako treba, odnosno da se držimo onoga principa koliko odgovornosti, toliko slobode. Mislim da je vrlo važno unaprijed dogovoriti pravila i unaprijed dogovoriti posljedice kršenja tih pravila, a mislim da upravo tu mi kao roditelji i odgajatelji griješimo, jer mi negdje tu padnemo na ispitu oko pitanja dosljednosti. Kako biti dosljedan roditelj i kako zapravo u tim situacijama se postaviti, ne znam, kad vam vaš tinejdžer, dođe u alkoholiziranom stanju ili kad vam vaš tinejdžer ignorira vaš poziv, dogovor oko vremena povratka kući, a vi s druge strane umirete jer naravno promislite na najgore. A zapravo on se možda zabavlja, jel? Da. Pa ja mislim da tu ovisi jako puno, ne samo o jednoj stvari, u jednom dogovoru, nego o cjelokupnom odnosu koji roditelj ima sa svojom djecom. Znači, ne mogu ja biti bilo kakav roditelj, a sada je došao trenutak dogovora, sad ćemo se mi dogovoriti, možeš ovako, neki tip ugovora. Mislim da ne odgovara tako, jer ja, ako sam roditelj koji konzumira stalno alkohol i tako dalje i govorim svojim djetetu, možeš ići, ali ne smiješ piti, mislim da ne drži nekako volju. Zapravo, već kao roditelj imate određeni odgojni stil, samo je ovo sad jedna situacija gdje više nemate ispred sebe dijete, nego imate mladu osobu koja na neki način razmišlja svojom glavom i na neki način traži svoj identitet, svoje mjesto u društvu. Znači, bitno je društvo u kojem se dijete kreće. Smatrate li da roditelj treba znati s kim se njegovo dijete kreće i koje interese ima i koliko vremena, troši na društvenim mrežama i kako zapravo roditelje savjetovati i uputiti u tom smislu? Naravno. Mislim, prva stvar da se vratimo malo na ovo pitanje kazni, kako ste rekli, što učiniti ako dijete se vrati.
Pa mislim, ako se dijete vrati u alkoholiziranom alkoholiziranom stanju droge, ne znam. Ili ako ne poštuje neka pravila, ja bih rekao, kad se ima osjećaj da je nešto dogovor, da nije pravilo. Znači, ne možeš ići vani do 16. godine. Kad je došla 16. godine, možeš raditi sve, možeš ići vani, možeš raditi sve. Znači, kad je stvar dogovora, kad se razgovara općenito o tome sve, što se može tamo naći, kakav je potrebno biti, što je dobro tamo, što je loše tamo, na što pripaziti, možda podjela nekih osobnih iskustava i tako dalje. Uzeti čak neke primjere nekoga tko je već živio to ili živi to, pa možda otišao u pogrešnom smjeru, a neko ko je otišao u dobrom smjeru, pa nekako pokušava doći do nekog zajedničkog jezika i onda kad se postavi taj dogovor, neki zajednički, i ako se ne poštuje s jedne strane, znači djeca su uvjetovana jako puno svojim društvom, to što ste rekli, znači najbolje dijete u jednom trenutku dođe u kušnju, raditi ono što radi ostali prijatelji. Ali tu je opet jako bitno da roditelj na neki način pokaže da je povrijeđen zbog toga što je prekršen dogovor. Znači ti si izigrao moje povjerenje, ne? Ti nisi prekršio neki ugovor. Jer ako smo lijepo razgovarali, ako si mi obećao, ako sam ti dao svoje povjerenje, znači i tu ne treba sad ćeš biti sljedeća 2 tjedna nećeš izlaziti. Mislim da to nije rješenje. Negdje kad dijete osjeti da je roditeljevo povjerenje malo izigrano, i povrijeđeno negdje, dobro razmisli kad će sljedeći put pitati da ide. Znači, ne držimo odmah mogu li sljedeći tjedan. Ali onda kad pita, nosi negdje u sebi tu taj neki blagi, zdravi osjećaj krivnje. Ne bi ja rekao da mi trebamo sad na igrati da formiramo skrupulozno. Ne. Nego, ima taj neki, svima nama, kad povrijedimo nečije povjerenje, bude žao. I trudimo se kasnije, ja znam da je meni u mom osobnom iskustvu kao roditelju jako puno zapravo pomagalo upravo to pitanje istine, laži, pitanje povjerenja, nepovjerenja, znači oko tih nekako smo dijalog vodili, oko tih konstrukata, s tim da bi ja uvijek nekako njima ukazivala na ono što je njima važno za njihov život, tipa, ne znam, kako bi se ti osjećao kada bi tvoj prijatelj, dok te je jako stalno, prekršio neki dogovor. Po dogovor ne mislim nametnuto pravilo po sistemu ja sam roditelj, ti si dijete jer nisi više dijete, nego dogovor koji uključuje naše obostrano razumijevanje naših osjećaja, strahova, čežnji, očekivanja i tako dalje. Jel misliš da je pošteno da si napravio to i to naspram mene? Ne durit se kao dijete, nego uistinu to postaviti na jednu razinu tako se uči odgovornost, da drži do riječi. Mislim da se nekako riječ puno, vrijednost same riječi da se izgubila u obitelji. Mi sve više s našom djecom šaljemo i nekakve porukice, sličice, a bez govora, bez dodira, pogleda u oči, zapravo nema empatije. Nekako mi zaboravimo grliti tu našu djecu i gledati u oči. Duše, oni kad dođu u adolescenciju zaziru malo od naših dodira i pogleda, ali mislim da je to vrlo važan kanal komunikacije, dodir i pogled. I nekako hvatate trenutke zajedničke obiteljske kada ćete moći svoga tinejdžera, adolescenta zagrliti, duže gledati u oči, duže s njim komunicirati, producirati tako jedan odnos. Jel? Što vi kažete? Definitivno, odnos. Znači, stvar je odnosa. Evo, ako ima jedan lijep odnos, znači ne mislim navezanost i ne treba djecu držati ne znam kako pod nekim staklenim zvonom zavezani uz sebe i nego jedan zdrav odnos roditeljski, onda je puno lakše. Kad kažem zdrav odnos, znači i to što kažete, ok, i možda i zagrliti i pogledati u oči, naravno, ali isto tako razgovarati s njima onome što oni žive. Evo, vi ste bili spomenuli važnost društva, važnost prijatelja. To je prevažno da roditelj zna s kime moja djeca provode vrijeme. S kime moje dijete ide van. Meni nije svejedno ako je to netko koga ja znam
i netko za koga ja nikad nisam čuo ili možda za, još gore ako sam čuo nešto loše o tom nekome. Znači, i na taj način neki biti prisutan u njihovom svijetu, evo i pitat, pa kako ti je bilo, bez da sad ulazimo, ne znam nija kakve detalje, ali stvoriti takvu atmosferu da je mom djetetu normalno podijeliti sa mnom neke stvari. Znači, da se razumijemo, izlazci su jedna stvar u kojoj mladi ne žele biti praćeni od roditelja, ni odgojitelja. Ali kako se i oni sami tu bore jako puno sami sa sobom, jer granica se svega pomiče lagano, i oni tu istražuju dosta. Oni trebaju na kraju s nekim i žele u dubini sebe s nekim nešto podijeliti. Iako je roditelj dosta prisutan na jedan delikatan, a opet značajan način, znači u životu svog djeteta, pa mladić ili sin ili kćer, ako neće direktno pitati, napravit će neku zaobilaznicu da pita o nekoj vrijednosti, o nečemu da dobije. Evo, zato je ta prisutnost važna. Evo. Da, vrlo je važno, sad kad ste spomenuli, važno znati s kim se druže i tako dalje. Vrlo je važno razumjeti da mladi ljudi moraju imati puno prijatelja, jer oni ne mogu se tako mladi vezati. Zašto je to važno? Jer ima jednog prijatelja s kojim će ići na misu, a drugog prijatelja s kojim će ići u kino, trećeg prijatelja s kojim će ići na utakmicu, jel? I tako zapravo obogaćuju sebe, otkrivaju svoje potencijale. Jasno da onda oni vremenom kasnije, kao i svi mi u životu, rade selekciju, pa sužavaju taj krug prijatelja. Mislim da je dobro s vremena na vrijeme, dok su još oni naravno tinejdžeri, dok su još uvijek mladi, pa možda i napraviti nekako druženje sa njihovim prijateljima, pozvati ih od prilike do prilike u kuću, ustupiti možda stan za Novu godinu, za rođendan i tako dalje, diskretno se povući u drugu prostoriju ili ostaviti neko vrijeme kratko da baš ne stojite ko kamera nad njima, ali negdje biti otvoreni za upoznavanje njihovih prijatelja. Mislim da je to izuzetno važno. I naravno, ono što se meni recimo pokazalo jako dobrim u praksi, pokazati interes za njihove prijatelje. Budući njima u toj dobi prijateljstvo jako važno, onda sa nekakvim pitanjem, ne znam što radi tvoj prijatelj, pa čime se bavi, pa koju glazbu sluša, pa u čemu se podudarate, u čemu baš ne, pa mislim, oni vole zapravo, a zapravo oni tada ne pričaju toliko o svom prijatelju koliko zapravo razotkrivaju sebe. Tako je, definitivno. Poznam roditelje koji znaju svako malo, ne toliko često, ali organizirati roštilj kod sebe doma za prijatelje svoje djece. I to sin, kćer to vide, pa čovječe, kako je moj otac, kako je moja majka, kako oni drže do toga, znači ide. Ali roditelj tu vidi, roditelj je tu blizu, znači ti si uz njih, možda on čak i pravi roštilj za njih, znači, ali ti vidiš, čuješ i o čemu se razgovara i kakav odnos oni imaju, znači, i možeš kasnije sa svojim djetetom razgovarati o tome, pa što ti misliš o ovome, pa što misliš o onome, znači, bez davati neke, sad ćeš ti dobiti lekciju, to je tako, znači, to adolescenti ne vole baš previše, ali jednostavno, zajedno s njima istraživati i zajedno dolaziti do nekih zaključaka. Ali uvijek jednostavno, ja mislim da je jako bitno da iz obitelji krenu neke vrijednosti i pokuša se jednostavno djeci dati do znanja koje vrijednosti se nikad ne bi trebale gaziti. Znači, mislim da je ovo jako dobro, znači uistinu postaviti prioritete na način, mogu tolerirati, ne znam, da si napravio to i to, da si napravila to i to, ali ono što nikako ne mogu tolerirati je to i to. Jel? Mislim da je to vrlo, vrlo važno i da to zapravo onda mladim ljudima pomaže da i oni sami izgrađuju svoje granice. Ako roditelj nema svoje granice, svoje osobe, ne prezentira ih jasno, to sam ja, to su moje vrednote, onda je mlada osoba negdje se gubi. Ni ona ne zna gdje su njene granice, ne zna se odgovorno zauzeti za sebe i ne zna reći ne. Mislim da je riječica ne vrlo dobra riječ, koliko god nas uvjetovali da je to nepristojna riječ. Ali mislim da ona jako pomaže. Ne
ali uvijek ne znači objašnjeno i razumski objašnjeno, znači i razumski i afektivno, u smislu dijete moje, tebe vežu neke vrijednosti za ovu kuću, tebe veže jedan stil života za ovu kuću, nešto si od svojih roditelja naučio, zato ovo ne je zbog toga i zbog toga. Ajmo zajedno vidjeti je li u redu da bude ovaj ne. Ili je to samo ne bez kojeg se oko kojeg se ne razgovara. Evo, mislim da je to bitno. Jako važno znati da recimo djeca zbog prijatelja na prvi put popije alkohol zbog prijatelja, prvi put zapale cigaretu zbog prijatelja i sad da ne nabrajamo. Znači, jako puno toga se učini prvi put zbog prijatelja. Evo, mislim da je jedna važna tema ova upravo odgajati svoju djecu da budu zdravi prijatelji, ali opet autentični. Znači da čuvaju da čuvaju sebe, da čuvaju svoje prijatelje, da čuvaju i svoje prijatelje. Evo, ja bih mogao ispričati nekoliko primjera možda gdje su baš mladi koji su u diskoteci učinili dobro nekome. Znači da se razumijemo, znači ne želim govoriti da sad svi tako rade i da je to, znači to bi bila laž. Ali meni je se osobno dogodilo da su mi znali dovesti u ponoć nekog iz diska. Jedanput mi se dogodilo, zvali su me, Don Daniele, evo, ja nisam pio ništa i pitao me prijatelj zašto, počeo sam podijeliti s njime ono što živim, zašto ne pijem. Kaže, i otvorila se neka pitanja o vjeri, mogu dovesti, želi se ispovjediti, mogu ga dovesti. Ja sam sišao u ponoć, išao sam na dvorište, došao sam taksijom, izašao sam, ispovjedio sam dijete. Mislim, hoću reći, evo, znači, kad neko čuva svoje vrijednosti, može činiti nekome dobro. Bez sumnje, mladi ljudi uistinu trebaju autentične odrasle. Problem autoriteta je, nažalost, prisutan na svim razinama. Djeca nemaju često autoritet u samoj obitelji, u školi, u crkvi, u društvu, sve je kao relativno, sve je dopušteno, a zapravo oni traže granice, oni traže nekoga na koga mogu računati. Negdje mislim da roditelj u ovom periodu adolescencije, koliko god ona bila teška, a svaka je zapravo, mislim, teška životna, prelaziti dok čovjek ne uvješti neke stvari, da treba jednu fleksibilnost, jednu pojačanu kreativnost, da se bavi kao najvećom dragocjenošću upravo svojim odnosima u svojoj obitelji. I naravno, nekako mislim ne možemo apstrahirati da problemi postoje, da poteškoće postoje, da mladi ljudi neće pasti. Naravno, moraju pasti, ali mislim da je puno važnije reći im kako se pridići kada padnu, kome se obratiti, na koji način i slično. I nekako obiteljski problem koji se događa u adolescenciji nekako uključiti taj jedan sportski, ajmo reći, duh. Natjecati se kako riješiti problem. Znači, obnoviti te vrednote, obnoviti te odnose kad se oni na neki način naruše. Ovo što vi kažete, odgajati za vrednote. To možemo jedino ako imamo vrednote. Ali ako mi nemamo vrednote u obitelji, odnosno nisu jasne našoj djeci, a nisu jasne jer ih mi kao roditelji ne živimo, onda naravno da nemamo moralno pravo ni očekivati da dijete, odnosno mlada osoba, živi nešto što nije zapravo iskusilo u vlastitoj obitelji, a pogotovo da to nosi u izvanjski svijet. Naravno. Pa djeca jako puno gledaju što roditelj radi, što roditelj, ako ja kao odgojitelj pušim i kažem djeci ne smijete pušiti, malo ne funkcionira nešto, razumijete? Znači moja riječ nema toliki autoritet u jednom zdravom smislu riječi. Istina. Jedna stvar na koju možda bi bilo dobro pripaziti, mi sad govorimo o izlazicima kao da su svi u diskotekama, ne mora značiti, ima djece koja ne žele ići u diskoteke. Ima djece koji kažu, gle, ja odem tamo i ne osjećam se dobro, ali idem tamo zbog društva, idem tamo zbog prijatelja, ne želim biti isključen iz društva i tako dalje i tako dalje. Pa, evo i tu je
i tu je jako bitno možda malo znati sa svojom djecom razgovarati o tome i vidjeti zašto ideš na neko mjesto ako ne želiš. Pa je li moguće da ti budeš imali neko drugo mjesto gdje možeš ići, gdje ćeš se osjećati lijepo? Ponuditi mogućnost. Sve više mladi ima, ako mi malo pogledamo i glazbu koja se sluša i sve u tim našim diskotekama, ima dosta mladih koji kažu, pa ne, mi smo se organizirali kao prijatelji, idemo, naćemo se ovaj vikend kod nekoga, ili ne znam, idemo, večeras ćemo prošetati, bit ćemo negdje u parku. Znači, i tu treba odgojiti djecu da i tu znaju biti ono što jesu i ono što znaju živjeti, ono što nose od doma. Da, kako odoljeti pritisku vršnjaka i zapravo živjeti svoju slobodu, jer uistinu nije sloboda ako ja uporno ugađam, ajmo reći, svojim prijateljima da iz straha da ne bi bila marginalizirana, isključena, obilježena kao ovakva i onakva. A to su ti strahovi odrastanja. I zapravo stvarno roditelj treba imati vremena. Ja uvijek kažem, najbolji poklon koji ćete dati svome djetetu je dati vrijeme mu. Ali uistinu posvećeno, na način da ništa drugo nije važno, da je uistinu osoba ispred mene najvrijednija osoba i trenutak, je najvrijedniji trenutak koji ja imam sa svojim djetetom, odnosno sa osobom s kojom komuniciram. Naravno, i tu naša djeca, koliko god da oni u razdoblju asistencije, znači negdje ne žele biti ni praćeni, ništa, oni zbilja trebaju neke solidne, značajne figure, majčinska, očinska, trener, profesor ili sad da ne nabrajamo, svećenik, župnik, ne znam ni ja što. Tu je jako važna recimo uloga majke za kćeri i uloga oca za sinove. Evo kad se radi i kad se radi o izlazcima, isto tako. Kad se radi o izlazcima, znači ja sad uzmem bez veze primjer neki, kako ćeš ići obučena ili na koji način ćeš gledati djevojku, razumijete? Znači, evo, puno je ti nekih malih stvari preko kojih se lako prijeđe, ako je u biti znači puno. Ako je znači puno i koje govore puno. Zapravo nije lako biti mlad i koliko je god mladost lijepa, toliko je ona i zahtjevna i za samu osobu i za roditelje, jer zapravo izbore koje oni tada čine obilježavaju kasnije njihov budući život. Naravno, to vrijedi i za sve nas. Izbor koji ja danas napravim utječe na ono što će biti sutra. Znači, vrlo je važno sadašnji trenutak raditi dobre izbore u današnjem danu. Ne gledati predaleko, nego fokusirati se na ono što je danas. Mladi ljudi u toj dobi, slijedom promjena koji se događaju, oni donose brzo odluke i zapravo iz te jedne brzine, nepromišljenosti, oni rade krive izbore. Nekako ja sam sklona mladim ljudima ukazati na to i ponuditi im jednu opciju da ne odbiju recimo neki izbor, nego da ga stave na čekanje. Na način, ok, vidjet ću, jer oni uvijek donesu dobar izbor kad promisle. To vidite kad recimo pogriješe kako se recimo kaju. Pa kad ih pitate da sad vratiš vrijeme unatrag kako bi postupio. Oni kako dobro znaju kako bi postupili. Znači, vrlo je važno naučiti ih da ne moraju odgovoriti odmah. Nego da imaju pravo promisliti o određenim stvarima. To nije jednostavno. Ako vi uzmite najjednostavniju stvar, mobitel, i ako 3 sekunde nešto ne funkcionira, ako je zablokirao, već drhtimo, hoćemo ga razbiti. Znači, tako je. Mi stariji smo takvi, a zamislite za djecu, znači, evo, ali tu opet kreće sve onome odgoju. Koliko ja učim svoju djecu i za biti negdje sami sa sobom u nekim trenucima, znati biti u tišini par trenutaka, razumijete? Znači, i sad ja tu kao i salezijanac i svećenik, znači sigurno kažem, mi trebamo naučiti djecu da oni imaju jedan lijep odnos i s Gospodinom, razumijete? Znači ne možemo sve samo na jednu antropološku
razinu, zapravo samo na ljudsku razinu, ljudsku dimenziju. Znači, postoji nešto što kad dijete zatvori svoju sobu i od roditelja, i od prijatelja, i od sviju, i kad je sam sa sobom, evo, treba ga naučiti tu da gleda i sebe negdje Božjim očima, da kaže: Gospodine, hvala ti, Gospodine, oprosti, Gospodine, pomozi mi, kako sam pogriješio, ali Gospodine, hvala ti što me... Evo, nauči djecu negdje i to, znači, i kroz molitvu zbilja, evo, djeca formiraju svoje savjesti, znači, i kad trebaju učiniti neku odluku, kad trebaju odlučiti o nečemu, naravno da Gospodin govori, naravno da, evo, ima nešto što ih potiče na dobro. Da. Zdrava duhovnost u obitelji je vrlo važna, o njoj se malo govori. Tako da mislim da je ovo prostor u kojem uistinu možemo svi zajedno jako puno djelovati. Zapravo pitanje odnosa s Bogom i ideala vrijednosti je tipično pitanje koje zanima mlade ljude. Pitanje smisla života, je li baš smisao života u izlascima, ne znam, u izboru srednje škole i tako dalje, ili postoji nešto vrijednije i više za što vrijedi živjeti. Tako da nekako te kapacitete koje mladi imaju je vrlo važno prepoznati u svom djetetu i o njima razgovarati. Neki roditelji djecu drže pod staklenim zvonom iz pustoga straha da im se nešto ne dogode. Mislim da je to apsolutno pogrešan stav i da jednostavno ne možete zaustaviti zrenje. To je jednostavno kontraproduktivno. Naravno, definitivno nije dobro držat ću te u stanu da ne možeš izaći kako te ne bi auto udarilo, jer auto ima dosta automobila. Naravno, treba naučiti kako prijeći cestu, kako prijeći sigurno na drugu stranu. Dobro, evo, ja ne znam kako stojimo sa vremenom, mislim da se nekako bližimo sve zajedno kraju. Evo, mi smo nastojali negdje potaknuti vas na razmišljanje kroz ovaj dijalog. Na vama roditeljima je da zastanete, da promislite o svojim vrednotama, o sebi kao osobama, o tome kakvi ste uzori svojoj djeci i naravno kao mudri roditelji da tražite odgovore na ta pitanja. Na kraju ovoga videa imat ćete popis literature koja vama najprije može pomoći u osobnoj izgradnji, što mislim da je ključ svega, a onda i u izgradnji odnosa sa svojim adolescentima. Ja bi na kraju pozdravila Don Daniela, sve gledateljice i gledatelje, sa željom da izazov roditeljstva prihvatite s optimizmom, sa jednom zdravom nadom, vjerom. Povjerenje je iznimno važno, povjerenje u dobro. Evo, ja vas lijepo pozdravljam, onda pozdravljam Don Daniela i želim naravno svako dobro. Hvala lijepo, ja isto tako pozdravljam sve. Doviđenja. Sretno. Bog. Bog.